pruženi priču, stvarno imate povlasticu uživati u ovom konceptu svake godine dugi niz godina. Na početku, što reći, što već ne znate o orkestru, uvijek na visokoj razini, sastavljen od vrhunskih tamburaša, imaju svoju školu tambure, možda je to važnije u ovom trenutku reći nego li nabrajati njihove nagrade, nastupe, i kroz orkestar stasaju novi sjajni izvrsni glazbenici, a među njima su neki uistinu od najboljih hrvatskih tamburaša uopće. Tijekom večeri ćete ih naravno i čuti, zapjevaći i zasvirati. Sve to naravno pod budnom paskom vrhunskog dirigenta, ravnatelja, čovjeka koji to vodi već dugi niz godina na najbolji mogući način, Damira Butkovića Bude. Za početak, za Mirišu Slavoniju, vokal Krunoslav Dražić, Nek me pamte gradovi, vokal će biti Damir Butković, Kad samica kolo vodi, na samici Filip Butković, pjesma tamburaša, vokal Jakov Petrović i Put do stana, vokal Maran Junačka. Brodski tamburaški orkestar, početni koncert u općini Bukovlje pod ravnanjem Damira Butkovića Bude. Uživajte!